Dobar dan i dobrodošli poštovani gledatelji, kolo je broj 14. A u kolu broj 14 susreću se NK Gošk kao domaćin i NK Konavljani kao gost. Naglasit ćemo da je Gošk u prošlom kolu uzeo vrlo dragocjeni bod kod Primorca Istobreča. Svaka im hvala. Došlo je to od ušiju do glava, te moje riječi sam prenio na njih i eto uzeli su taj bod. Svaka hvala njima. Napomenut ćemo još da imamo pridošlicu robusnog visokog napadača, 193 cm visokoga, Tonija Lekčevića. Momak je igrao u Vala, a dolazi i Kaštel Štafilića. Dubrovačkom puku on je poznat kao mlađi brat naše odbojkašice Antonije Lekčević, a evo brat i sestra u Dubrovniku. Dobrodošli, to jest dobrodošao Toni. A sada se okrećemo ovdje u ovoj utakmici gdje igramo protiv Konavljana i bilo bi dobro da ovdje zabilježimo pobjedu, dragi gledatelji. Nećemo daleko, nećemo dužiti, neka igra započne. Evo tu krenuli smo skoro pa centra. Kacić, duga lopta, na koga ide? Caput, da li će zavrnuti? Sam je Hadžić, Nemoćan Jokanović! Božić je tu! Božić je tu, dragi gledatelji! Nosi Hodžić darove, poklone ispod bara, kome to ide? Borčulu, dava desetke, što mu je ukazao priliku, dao priliku na ovoj utakmici Slavlje, grle se momci, pa kako i ne? Pa to je prvi napad, 1-0! Bravo! Pogledamo tu usporednu snimku, savršeno Caput, povratno posvojna, lopta je u golu, lopta je go Nemoćan Jokanović, mreža se treće, Hodžić, Grbešić, fina lopta na Bandala, pa šta je, ajme brani Hristić, pa šta se dogodilo, Šivac, zaobišao ga je, Bandalo je malo zabandao, ali bilo je to opasno pred golom Goška. Evo De Souza baca taj, meni se čini aut, lopta na Caputa, fino na prsa ostavlja Hodžiću, Hodžić, pa ne, pa ima Kovačića slobodnog, kako bi to Kova zavrnuo, ja to znam. Pričali smo ja i Kova danas, nije bila kava, vozili smo se u autu. Slobodnjak, ako će drugi zalet, udarac, lopta, poskače Jokanović, lopta je u golu, kakva greška Jokanovića, pogodite tko je zabio gol! Chardonnay, rujno vino, ono vino izvađeno iz mora, nakon 39 godina, još uvijek je dobro, dragi gledatelji, još uvijek je pitko. Hasan Kacić, Njire, fino na Bandala, evo tu neke greške, što se ovdje događa, Đorković je sam, oj, prazan gol je falio Đurković. Hristić je već legao na pod, koja prilika Konavljanina, ode u nepovrat. Biće to neki brzi korner, Njire za Vrljića, Vrljić zavrće unutra, Bandalo, lopta je u golu, evo gola Konavljanina. Edin, naš dragi Edin, Zukić, sudac, pokazuje nešto, evo trčkara i on, što će to biti? Biće to ruka Bandala. Da još jedan put to pogledamo, dragi gledatelji, centar šut, skok tu Kacić koji još da, hoće Bandalo da rukom unese loptu u gol, dragi gledatelji, nećeš Bandalo. Evo lopte, Baldo fino do Dragoga, Dragi do njega je Šandrek, makni se Baldo, pucat će Dragi! Moj Dragiću, daj ovako David gađao Gelijata, ne bi mu oko ruvino. Evo i predsjednika kluba Peravićana u kadru, po pokretima ruke vidimo kako bi trebao izgledati novi stadion u Lapadu. Sudeći prema ovome, to bi trebalo biti kao polukružni stadion, 5-6 duša. Lukačević, Vrlić ubacuje unutra, Đurković, aj kako brani Hristić! Evo žalopoljki, evo, što se dogodilo? Da li je lopta prešla gol crtu? Zanimljiva situacija, dragi gledatelji, evo još jedan put ubačaj. Đurković fino glavom, ajme majko, bilo je tu sve na nešto na cipo.
Iz ove situacije stvarno, dragi gledatelji, ne možemo vidjeti da li je lopta cijelim obujmom prešla gol crtu. Evo Begušić, Njire, no ovoga trenutka naš dragi sudac Edin Zukić odsvirao je kraj utakmice. Što reći za kraj, dragi gledatelji, 3 utakmice, a na skontu punih 7 bodova. Pobjegli smo sa dna ljestvice. Od kada je došao Leopold Bučul, podigao je kao Feniks iz pepela momčad, dao jednu dozu inicijative, napadački nogomet, dragi gledatelji, taktika 4-4-2, 2 napadača, to smo svi priželjkivali i otkinuo jedan bod s Breću, a sve ukupno 6 kod kuće. To je bilo sve od nas na izuzetno.com. Pozdrav vaš dragi komentator Boris Kera. Do gledanja.